Dobrodošli na STEM piknik, događanje na kojem uz pomoć brojnih partnera Centar tehničke kulture Rijeka pokušava popularizirati znanost, tehnologiju, inženjerstvo i matematiku. S nama je ovdje preko 100 ljudi koji izvodi program i oni su nam izrazito važni. Ponudili su danas ovdje 23 radionice koje se bave matematikom, inženjerstvom, znanošću na neki način, tehnologijom. Imali smo 6 predavanja, ona cijelo vrijeme traju, svaki puni sat počinje jedno. Krenuli smo dan sa predavanjem o zmijama koje je donijela ekipa iz Prirodoslovnog muzeja Rijeka, nakon čega su imali i radionicu zmijuganja. Zatim smo pričali o umjetnoj inteligenciji i autorskim pravima s Vladimirom Mrvošem. Trenutačno je u tijeku jedna panel rasprava o poduzetništvu i STEM-u. Zatim ćemo imati predavanje Komunalnog društva vodovode i kanalizacije o Rijeci kao gradu koji teče, koja je obilježila voda. I saznaćemo zapravo i povijesnu priču tog naziva grada, ali cijeli put vode od toga kako ona ide od izvora do naših pipa. Osim toga, pričat ćemo o mobilnosti u području STEM-a. Pozvali smo 5 mladih ljudi koji su u posljednjih godinu, dvije bili u Europi i na nekoj mobilnosti učili o nečem iz područja STEM-a. Kroz razmjenu mladih, trening mladih, kroz studentsku mobilnost i oni će podijeliti svoje iskustva i nadamo se zainteresirati nekog drugog da isto tako ode pa se vrati i prenese svoja znanja i svoje doživljaje, ali i cijelo iskustvo koje će doživjeti vani na nas ovdje. A uskoro će nam se ovdje pridružiti i STEM Kostemić, glavna zvijezda prošlogodišnjeg STEM piknika. On će nas i ove godine zabavljati u pauzama između svih onih sjajnih programa. STEMko, očekujemo te ovdje, a do tada... A evo ga iza vas, od traga, evo ga, s velikim očima, naš STEM Kostemić. Zdravo ekipa, moje ime je STEMko Stemić. I ja sam maskota STEM festivala koji se odvija svake godine u Dječjoj kući. Ovo je sada druga godina po redu, a sigurno se pitate što sam ja i što ja predstavljam. Ja predstavljam zapravo dječje umjetničko djelo. Dakle, prošle godine ili pretprošle, nisam točno siguran, radilo se na radionici da djeca nacrtaju kako oni vide tog robota koji je STEM Kostemić. I ova maskota zapravo predstavlja prvu nagradu jednog dječjeg crteža po kojem je nastao... Nije puklo jaje. Nije ni ovo. Koje predstavljaju Stemka Stemića. Kao je to? Ovo je moja ruka za high five. Znači imamo low five, high five i ovo je ruka za upoznavanje. Ćao, ja sam Stemko. Ovo je moje srce i ovo STEM. To znači STEMko. Tako da, idemo, rasturamo. Ovo je radionica Padobranci i cilj je da djeca naprave samo svoj padobran u koji stavimo sirovo nekuhano jaje koje lansiramo i ideja je da to jaje ne pukne. U slučaju da jaje pukne, onda naravno svi imaju drugu priliku za malo to bolje ojačati, malo upravi taj svoj padobran da jaje bude čitavo i pri drugom padanju, odnosno bacanju. Danas u sklopu STEM piknika, drugu godinu za redom, radimo radionice brodomaketarstva. Na današnjim radionicama sastavljamo kajake, sastavljamo primorke i sastavljamo liburne. Primorke, mislim, pasare primorke, jel? Tako da smo došli sa 3 od naših 12 modela koje ukupno imamo i ovo je jedna početnička radionica, zapravo pokazna. Cilj je da djeca mogu u pola sata sastaviti svoju prvu maketu, pa da onda vide koliko to zanima, koliko ne. Posebno nas veseli što smo već na pola radnog vremena za danas ostali bez svih modela, pa smo morali zvati kolegicu da donese još. Nismo očekivali ovako veliki odaziv i ovako veliki interes. Ideja za ovaj STEM piknik je nastala u našem uredu i zapravo nismo mislili da će biti ovako veliki, da će biti sve veći. Evo, već ovo je druga godina. Trebao je biti realno manji nego prošlogodišnji, ali evo je veći. I oduševljeni smo zapravo entuzijazmom svih koji su se uključili. Znači, jako nam puno znači podrška i Gradske knjižnice i Centra za popularizaciju znanosti. I svih koji rade radionice, rade izvedbe, toliki entuzijazam pokazuje. Ljudi imaju samo dobru volju vezano za ovo. A onda na kraj cijele te priče dođe ta hrpa ljudi
i samo su dobre priče i dobre vibracije, ništa loše se nije dogodilo, svi su zadovoljni, osmijesti su na sve strane, tako da ono, jako smo sretni kako je jedna malena ideja, dobra ideja, evo, kada smo je pretvorili u realizaciju, zapravo još ispala bolja od onog što smo planirali. Ono što bih rekla svakako da je važno je da su nas kao manifestaciju prepoznali i grad Rijeka i županija, oni su pokrovitelji ove manifestacije, uz njih još Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Zajednica tehničke kulture Primorsko-goranske županije i tvrtka Bright Dog. Prvo probamo tišinu, posle toga probamo pjesak. 3-4 sat tišina.